Kazalište je umjetnost promišljanja. Draga publiko, dobrodošli u još jedne kazališne minute. U današnjoj emisiji razgovaramo s kazališnom redateljicom Neni Delmestre. Dobrodošli. Hvala. A evo, u samom uvodu moramo se osvrnuti na ove korona okolnosti koje nas još uvijek okružuju. Kako i vi osobno dižete i žive li naše kazališne daske u ovim korona okolnostima? Evo vidite kako s ovom maskom. Naravno da žive, mi radimo svaki dan, radimo tako dvokratno na novoj predstavi koja se zove A mobitel i dalje zvoni od autorice američke Sarah Rule, jedne vrlo plodne i sjajne autorice koja je već dobila niz velikih nagrada, svjetskih nagrada, među ostalima je bila i sa 32 godine kandidat za Pulitzera. Sjajne komade na Broadwayu i evo mi sad radimo taj njen komad. A kako je, vrlo je teško režirati sa ovom maskom, mislim da je glumcima još teže. Teško nam je zapravo izdržati ove maske, a onda se uvijek sjetim, a kako je tek liječnicima, sestrama i bolničkom osoblju koje to, oni moraju to ponekad i ta dežurstva 24 sata i ne znam koliko. I onda uvijek kažem, pa nama je fantastično zapravo. Evo, hvala Bogu, živi smo, zdravi smo, radimo to što volimo i ako sve bude u redu, vjerujem da ćemo izaći s našom premijerom kako smo planirali. Mm-hmm. Evo, već ste sada ispomenuli, probe su otežane upravo zbog ovih provođenja epidemioloških mjera, no kako uspijevate uspostaviti jednu kvalitetnu komunikaciju sa samim glumcima, s obzirom kako ste i sami istaknuli, teško je vidjeti grimase, teško je vidjeti što lice govori, vjerujem da onda se na ostatak tijela prebacujete, no je li to moguće, je li uopće moguće sada izvesti jedan kvalitetan komad? Apsolutno je moguće. Mislim, nije nam ovo prvi put. Mi smo otvorili sezonu prošle godine kad je bio lockdown, pa smo s Laponijom ponovno otvorili kazalište. Čini mi se da je to bio 18. svibanj. Dakle, i tada smo imali probe s maskama i privikli smo se. U međuvremenu je kazalište imalo, osim Splitskog ljeta, i dvije dramske premijere na velikoj sceni. Tako da, što je tu je, moramo se priviknuti. Naravno, ono što je najvažnije u ovom trenutku da svi budemo maksimalno odgovorni i da se ponašamo na način da ne ugrožavamo druge. A sve ovo ostalo je puno lakše u stvari. Mm-hmm. Evo, ova predstava koju pripremate dolazi nam u susret i sama premijera. Konkretno, kako gledate na tu temu koju ćete predstaviti i hoćete li uspjeti privući splitsku publiku? Koliko znamo, ne itekako zahtjevne? Pa naravno, evo, ne bih htjela sada to ispadne da se hvalim, svaki cigo svoga konja, ja? Mm-hmm. Ali mislim da ljudi rado gledaju moje predstave, imam svoju publiku, da ovi glumci koji su u predstavi su fantastični glumci, zanimljivi, predvođeni Ksenijom Prohasko, našom nacionalnom prvakinjom, i jedna fantastična plejada mladih glumaca. Mislim da su oni itekako privlačni za našu publiku, a osim toga ovo je jedna romantična komedija za koju mislim da će publiku na neki način opustiti. A naravno, ja nikad ne radim one komedije koje mi zovemo bufo, smijeh radi smijeha. Mm-hmm. Ovo je komedija koja, čiji sadržaj ima itekako puno smisla u ovim okolnostima, osobito jer je to komedija o jednoj osobi koja je zapravo popravljačica svijeta. Odnosno, ona upada u jednu vrlo čudnu, neobičnu obitelj čije odnose pokušava popraviti. I sad ne mogu vam puno ispričati, mm-hmm, dalje. Da ipak nešto ostane ovako, je nepoznato. Naravno,
ali je to zapravo jedna romantična komedija koja je u biti o empatiji. Mm-hmm. I mislim da nam je ta empatija u ovim vremenima itekako potrebna. Mm-hmm, eto, kazali ste da je riječ o jednoj romantičnoj komediji. Općenito gledano, kako gledate na to, na koji se način okrećemo određenim temama koje se tiču same ljubavi, teme ljubavi? Je li to doista jedan neiscrpan izvor glumcima, redateljima i zapravo cijele postavi? Svakako da je. To su, mislim, ljubav, ljubav, smrt i život, što bi rekao Bergman, su vječne teme. Tako da, da, a nikad je dovoljno, nikad dovoljno, nikad dovoljno. I naravno, ono što je bitno je da mi uvijek radimo, mislim, ja radim kazalište koje je ovdje i sada. I po tome nekako izabirem tekstove i prevodim tekstove koje mislim da u ovom trenutku mogu na neki način biti zanimljivi publici, korespondirati sa našom sadašnjošću, sa trenutkom u kojem živimo. I mislim da ova predstava će imati itekako svoju publiku. S druge strane, da vas pitamo, kako je vaše kazalište? Što biste odgovorili? Kako gledate na svoje vlastite, na svoja vlastita djela? Ha, to je teško pitanje. Užasno je teško o sebi govoriti. Mm-hmm. Ja bih voljela da su tu sad ljudi koji su najkvalitetnije pisali o mom kazalištu, kao pokojni Tolja Kudrijavce, Foretić, osobito Petar Brečić, Jakša Fiamengo. Dakle, ta velika imena koja su nešto i pisala i o mom radu u kazalištu, i mislim da su oni prepoznali ono što je meni zanimljivo u radu kazalište, a to su te, a to je neko kazalište koje se uvijek, koje uvijek pokušava otkriti jedan kut gledanja koji je drukčiji iz drugoga. Jedno kazalište snovito, kazalište koje upotrebljava neka sredstva imaginacije na način da rastvara publici mnoge asocijacije na to što gledaju, ali i na ono što njih možda u tom trenutku dira. Mm-hmm. Bitno je, mislim, to da ja uvijek krećem od neke nule. Ja ne radim ni jednu predstavu isto, ni istim stilom, ali opet mi ljudi kažu, oni koji pišu o kazalištu, da se moje predstave uvijek mogu prepoznati po nečem. E sad... Da, možda i sami niste svjesni koju to poruku uspijete prenijeti, ali očito ima dodira na same ljude, na ono, dotaknete dušu. A možda je to zapravo i poanta vašeg rada. Ja se nadam da da, odnosno ovih 35 godina u kazalištu mi na neki način mogu reći da je to tako, i da, evo, sad smo u prezadnju predstavu koju smo radili, Laponiju, isto jednu komediju, koja nam je baš dobro došla u ovim vremenima. To je, recimo, predstava koja je bila prošle godine rasprodana unaprijed. 10 predstava je bilo unaprijed rasprodano. I sad, to su, recimo, predstave koje su naravno lakše nekog karaktera. Komedije uvijek lakše plasirati nego ali ozbiljne teme. A mene, osobito sam ponosna na svoje vrlo ozbiljne predstave, poput, evo, zadnja je bila Kušnja, pa ne znam, ako idemo unatrag, puno je toga. Puno je toga zapravo. Puno je toga, sada ne spominjem. Da, u 35 godina toga se doista i nakupilo, pa, i stvorilo. 75 predstava, što u Hrvatskoj, što u inozemstvu. Ali evo, tu su negdje. Jednom jedan kolega redatelj je rekao, uvijek ti je važnije da imaš više predstava nego godina. Aha. Pa hvala Bogu, ja to... To tako, u to smjeru ide. A eto, kad gledamo Neni Delmestre na samom početku, evo, u mladosti, na koji ste se način razvijali? Biste li nešto uopće mijenjali? Jeste li ikad naišli na takvo pitanje da možda da imate priliku nešto novoga uvesti u samo prošlost? Što biste možda, koji dio biste poboljšali, promijenili? Jeste li ikad o tome razmišljali?
Jesam, razmišljala sam, naravno, ono što bih ja voljela da sam se rodila sa još jednim talentom, a to je talent za glazbu. Ja, naime, obožavam glazbu i mislim da je to vrhunska umjetnost koja ide ono direktno od gore prema srcu, prema duši. I kad bih se ponovno rodila, voljela bih da imam talent za glazbu, da imam, ali vrhunski talent, ne onako mediokritetski. Voljela bih naravno da mogu biti glazbenica, možda pijanistica, možda pjevačica, ne znam, ali recimo evo, to je nešto što bi mi bilo drago da možda u nekom drugom životu. Nekom drugom životu. A s druge strane, surađujete i s mladim ljudima. Koje poruke nastojite prenijeti? Kako, eto, možda nastojite oblikovati njihovu svijest? Nešto u njihov život uvesti što vi niste možda imali prilike u svom nekom stvaralaštvu oblikovati? Pa da, radim sa puno mladih ljudi. Ljudi ono netom završene akademije, pa čak neki još dok su na akademiji, to u vrlo ranim godinama akademije, su igrali u mojim predstavama. Mene iznimno veseli raditi s mladim ljudima. To je tako inspirativno. Meni oni otkrivaju svoje svjetove. Što bi se reklo, update-aju me u mnogim stvarima. A ono što ja njima pokušavam prenijeti je, dakle, da nikada ne prestaju raditi na sebi. Da čitaju jako puno, da naravno gledaju svi filmove, ali da gledaju kvalitetne filmove, da slušaju glazbu koja je isto tako kvalitetna i vrhunska, ali da zapravo u našem radu da imaju uvijek taj posvećeni odnos prema kazalištu, da su odgovorni i njihova ambicija da je uvijek usmjerena ka radu prema unutra, i rad i disciplina, i bez toga nema talent, bez rada i discipline neće puno postići. Evo, spomenuli ste pojam čitanja. Mislim da i samo čitanje nas približava jednoj vrsti umjetnosti, oblikuje našu svijest, budi jednu maštu koja je i takako nužna i neophodna u životnoj svakodnevnici. Koliko su možda društvene mreže i sva ova neka užurbanost života utjecale na taj jedan važan segment života, evo, na samo to čitanje, ima li tu pomoć? Evo, istaknuli ste da mlade usmjeravate ka tom cilju da moraju čitati, da će to donijeti nešto dobro. Koliko vi možete, eto, tim porukama učiniti nešto dobro, s obzirom da je život učinio opet s druge strane nešto svoje? Ha, gledajte, društvene mreže su neizbježne. One su tu. Nema smisla da mi sad govorimo nešto protiv tih društvenih mreža. Samo je pitanje koliko vremena čovjek posveti tome. Dakle, da te društvene mreže ne pojedu sav život, jer i to je jedna od tema koja dotiče ova predstava, a mobitel i dalje zvoni. Dakle, buljeći u te mobitele, mi zapravo ispuštamo život koji se događa u istinu. U ime virtualnog života mi zapravo ispuštamo neki pravi život. Mm-hmm. I ta percepcija sebe i okoline u sebi i tih društvenih mreža može jako, jako puno i pomoći, ali može i jako puno još više odmoći. Dakle, mislim da je stvar svakoje osobe da nađe neki dobar balans u svemu tome. Naravno, moj balans je uvijek na strani knjige, na strani dobrog filma, na strani glazbe, na strani, apsolutno na strani kazališta, jer mislim da je kazalište nezamjenjivo i da vidjeti živog čovjeka na sceni je i taj osjećaj, grupni osjećaj, grupne emocije u gledalištu, da je to nešto što ne možete nigdje drugdje ni u jednom drugom mediju doživjeti osim u kazalištu. Eto, u svojim rukama imate brojne domaće inozemne nagrade. Pruže li vam možda te nagrade još uvijek određeni postrijeh za daljnjim usavršavanjem, za daljnjim davanjem sebe? I jednostavno, jeste se ikad možda i zapitali zašto baš ja, kako sam ja to uspjela doći do ljudi, do tolikog broja ljudi i same publike?
Pa nagrade vam znače u onom trenutku možda kad vam neko javi je dobio si nagradu. Poslije toga je samo možda jedna ta euforija, mislim euforija, ta neka radost jako, jako kratko traje i samo vas obvezuje da budete još bolji sljedeći put, što je puno teže još. Znači, tako da kako to je nekakva usputna pojava u našem poslu. Mislim da se niko ne bavi ovim poslom da bi dobio nagrade. Nego se bavimo zato što to moramo, zato što je to u nama, zato što je to naš način komunikacije sa svijetom. A nagrada kad dođe, ona je dobrodošla, ali ne nešto bitno što, mislim, što sad da zbog toga neko izgara. Još takvih nisam poznala, moram priznati. Mm-hmm. Ili barem neće neki ljudi priznat da im je to toliko važno. Ali meni je drago, apsolutno. Bila bi licemjerna kad bih rekla da ne. Ali, ali je to, o tome uopće ne razmišljam. Kad radim, ni zašto radim, ni što radim. Evo. A mi vjerujemo da one će još i samo stizati, da još to nije kraj. Gospođo Delmestre, već ću se nakratko zaustaviti pa nastavljamo naš razgovor. Poštovani gledatelji, slijedi kratki predah i ubrzo se vraćamo u našem razgovoru. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu. Može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. U Parku prirode, netaknutoj ljepoti prostranih šljunčanih plaža i kristalnog mora. U srcu Dalmacije, gdje se ljube Omiška i Makarska rivijera, a Biokovski planinski masiv surovo obrušava u more. Otkrijte hotel Vruja Resort. Ekskluzivnost Vruja Resorta zaokružuje jedinstveni i neponovljiv gastronomski i enološki užitak. Ekskluzivni restoran smješten u originalnom rustikalnom mediteranskom ambijentu s laganom notom modernosti i otmjenosti. Uživajte u posebno spravljenim ribljim i mesnim specijalitetima i delikatesama uz vina autohtonih vinskih sorti. Unikatnost ponude, isključivo unaprijed primamo rezervacije za grupe do 24 osobe. Na mjestu gdje slast postaje strast, posjetite naš restoran i hotel Vruja Resort. Veličanstven dragulj na skrovitom rajskom žalu. Antibakterijski hand gel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Novost na našem tržištu. Voda obogaćena kisikom, proizvod koji će vam pojačati moždane aktivnosti, poboljšati raspoloženje, pomoći kod tegoba s astmom, poboljšati atletske sposobnosti, a pomaže i u borbi s rakom. Originalnost vode s kisikom je što energizira cijelo tijelo zbog svojih iznimnih svojstava, vrhunske kvalitete s dodatkom čistog kisika od čak 93,50%. Važno je napomenuti kako je ova voda dezinficirana inovativnom UV tehnologijom. Idealna je mineralizacije s idealnom razinom pH od 7,58% i povećanjem kisika za nevjerojatnih 8 puta. Jedna jedina voda obogaćena kisikom. Higijenom protiv korone.
Draga publiko, evo nas ponovno natrag. Razgovaramo s kazališnom rediteljicom Neni Del Mestre. Vraćamo se našim temama i ovim korona okolnostima. Moramo istaknuti 2020. godinu, tešku godinu. Prije svega, što ste uspjeli svega toga i dobroga ostvariti, a s druge strane, izgubili smo i toliko velikih imena. Spomenut ćemo i samu gospođu pokojnu Zoju Odak. Zaista, što reći? Mustafu Nadarevića, koji je isto bio dragi gost na ovim pozornici, na našoj pozornici. Peru Kvrgića, koji je također bio dragi gost na ovoj pozornici, i mnoge druge, da ih sad ne spominjem sve. Da, to je jako jedna tužna situacija, jedna cijela plejada vrhunskih glumaca je otišla i oni su zaista ostavili puno hrvatskom kazalištu, jer nezamjenjivi su. Tužno je to, da. Što naučiti možeš? Što prenijeti daljnim nekim sljedećim generacijama? Oni su ipak imali jedan svijet koji je teško sada kopirati, ali od njih se može učiti. Ali što to izvuče, evo, da ove nove mlade nade koje sad idu upravo tim putu u kazališnim daskama, što zapamtiti? Teško je, evo, cijela ovdje plejada ljudi od kojih je trebalo učiti. Sve su to ljudi koji su otišli, bili su uistinu i Špiro, Guberina, i sve su to bili vrlo, vrlo ljudi koji su bili vrhunski glumci, koji su veliki radnici bili, koji su radili na svom talentu, koji se nisu zapustili i koji su svima bili neki podstreh kolegijalni, jer su bili ljudi koji su promatrali kazalište iz svog osobitog kuta gledanja i njihovog doživljaja svoje profesije, a ona je uvijek bila prema zbog njih i iz njihovog kuta gledanja vrlo, vrlo važna, i imali su, mogla bih reći, jedan posvećeni odnos prema kazalištu i uopće glumi. Da, upravo su ta velika imena isticala da im je bilo i teško uspjeti, da nije taj uspjeh došao preko noći. Zašto je to tako bilo? Koliko je ta publika tada bila zahtjevna? Što se danas traže od mladog glumca? Jesmo li danas zahtjevni da netko može ostvariti tako jedan veliki uspjeh? Događa li se to možda sada lakše nego što je to bilo onda? Pa gledajte, možda se događa lakše nekim ljudima zbog televizijskog medija i silnih sapunica koje se kod nas proizvode i tih nekih sitcomova, ali to je kratkotrajno. Da bi netko bio, gluma je zapravo jedan maraton, to nije sprint na 100 metara. Da bi netko opstao u tom poslu, mora itekako puno, puno raditi na sebi, na svom umijeću, na svojoj tehnici, na sebi kao osobi. I zapravo postoje danas neke zvijezde koje jako brzo se zablistaju, ali pitanje je koliko dugo, ukoliko vas mediji potrošen, osobito ovi mediji, televizijski mediji, vrlo često znaju potrošiti jako brzo mladog glumca i onda ga više ne vidite godinama. Zato je važno da glumac uvijek radi na sebi kontinuirano. Koliko je bitno da i glumac ima ono nešto iz slobodnog vremena da izađe iz tog jednog svijeta u kojem je gluma sve. Kako organizirati svoje slobodno vrijeme? Kako ga vi uspijevate možda pronaći? To je, mislim, individualna stvar. Mene možda putovanja najviše nadahnjuju. I to je ono što mi u ovim okolnostima 2020. najviše fali, vjerujem, i velikom broju ljudi, je putovanje. Da, upravo to je sad važno istaknuti. Ako smo i navikli na putovanja, na upoznavanje različitih kultura, imamo taj online oblik, ali ništa to ne može zamijeniti kad smo na tom mjestu uživo. Što je vama konkretno inozemstvo donijelo? Što ste vi to naučili i školovali ste se u inozemstvu? Što ste to donijeli možda ovdje u na naše područje? Što vrijednoga da, eto, možemo možda i kopirati s druge strane? Pa, mislim, to su
To su individualni, subjektivni doživljaji, ali uvijek susret s drugom kulturom, drugčijom kulturom, pa na kraju krajeva i drugom književnošću, i drugom kazalištu, i drugim jezicima, je jedno veliko bogatstvo. Evo, za mene konkretno ove godine sam imala planirane neke, bila sam pozvana pogledati neke predstave na festivalima, jedan u Berlinu, jedan u Budimpešti, a osobito mi je žao zbog festivala u Tel Avivu na koji sam bila pozvana i također moja suradnja sa kazališnim umjetnicima i piscima iz Barcelone koja je kontinuirana već 10 godina. Trebali smo se sastati, prevoditelji, i ove godine. To mi je žao što, evo, to mi je jedan veliki nedostatak ove godine. Zaista mi je zbog toga možda najtužnije. Naravno, najtužnija mi je zbog svih ovih odlazaka dragih ljudi, ali isto tako meni zbog nedostatka doživljaja svijeta koji me okružuje, koji nije samo sveden na praktički ne samo ovaj grad, nego smo sve uži i uži, taj mali stan, kvart, najužu obitelji. Fale mi ljudi, fale mi prijatelji, fale mi... Sve ono što život čini. Točno to. Mislim, to valjda i svim drugim ljudima, ne samo meni. Kazalište je obilježilo vaš život. Jeste li oduvijek znali da ćete biti u ovom svijetu, da ćete ovako i razgovarati o ovim temama ispred ovih i velikih imena, ili ipak ste imali neke druge planove i ideje? Pa nisam oduvijek to znala, naravno. Oduvijek sam voljela doći u kazalište i pogledati predstave, i to me silno uzbuđivalo. Ali ja sam mladost provela igrajući tenis i studirajući, i to igrajući tenis, putujući dosta po raznim dijelovima svijeta. Tako da nešto se na ovom studiju preokrenulo u meni i kliknulo, i to je bilo to. I onda je kazalište postalo najveća moja ljubav. A koje vam je najveće bogatstvo donijelo? Možda neke određene spoznaje koje ne biste u drugim zanimanjima stegli? Najveće bogatstvo je zapravo suradnja sa prekrasnim ljudima, ljudima velikog duha, velikog talenta, ljudima koji su mi proširili neke moje horizonte, možda i ja njima nekima. I zapravo ta suradnja u stvaranju nekih fiktivnih, ne fiktivnih, nego nekih imaginarnih svjetova, koji paralelno u nama žive, zajedno sa našom realnošću. I to je zapravo neko najveće bogatstvo umjetnosti. Biti u mogućnosti komunicirati te svoje svjetove koje nosimo unutra, ovim medijim. Kako nam je i od prije poznato i od svih, i u drugim određenim zanimanjima, zahtjeva se od pojedinca da kad dođe doma, kad dođe kući, da ostavi posao po strani i da se poslom ne bavi. Je li to izvedivo u svijetu glumaca, da doista kad izađe iz kazališta, iz bilo koje kulturne ustanove, da sad kažu gotovo je, idem se odmoriti i od sutra ponovno? Ili je ipak ovdje druga priča? Nemoguće. To je apsolutno nemoguće. Mislim, dok radim predstavu, ja s predstavom živim 24 sata. Budim se ujutro s novim idejama. Evo, u zadnje vrijeme se budim jako rano i to mi je grozno. Ali se budim ujutro sa idejama kako riješiti neke scene. I to je i stalno, i dok jedete, i dok kuhate, i dok... šetate, stalno to je prisutno, nema to u ovom poslu. Ma mislim, vjerujem da je tako sa svakom umjetnošću, da jednostavno ne odvajate se od tog drugog ja koje progovara kroz medij kojim se bavite. Kako je onda i moguće da glumac iz jednog lika uđe u drugi? Kad se događa ovaj slobodni prostor
kad se on može pripremiti za drugog lika ili zapravo iz nekih likova nikad ne možemo ni izaći? Pa gledajte, to biste trebali pitati glumce, jer ja te njihove mehanizme odvajanja od uloge nemam pojma. Mislim da svatko od njih radi to. Možda isto kao što se vi u nekoj predstavi date. Možda i vi živite neku predstavu i neki život duži jedan period nego što je to ograničeno i zadano. Pa prije sam zapravo više bila vezana uz predstave koje napravim i onda sam gledala gotovo svaku reprizu. I međutim, sad u zadnje vrijeme malo u tome imam neki malo, ali gledam ja i dalje predstave nakon premijere, ali možda sam malo nekoliko dana odmaka, jer je to djelo koje je stalno u kazalište živo i svaka predstava je posebna, nijedna nije ista, bez obzira što se radi o istom projektu, ali nije ni jedna izvedba ista. Tako da vam stvarno to... ali da, mora u nekom trenutku najbolje otputovati, onda gledati tuđe predstave i reći još što je dobro, kako što... oni sad to super rade i nadam se da ću ja jednog dana. Samo je problem kad gledam neku sjajnu predstavu, onda uvijek mislim ja ovako to ne mogu, ja ovaj tekst ne mogu nikad raditi. Jer ne može i onda se možda iznenadite. Ovo ne može nitko bolje od ovih ljudi. A onda prođe neko vrijeme kad vidite neki drugi kut gledanja na neki tekst i onda kažete aha, vidiš, ja to mogu iz ovog nekog kuta gledanja. A jeste li samokritični? Je li možda ta samokritičnost u ovom poslu važna? Najviše. Mislim da me niko ne može toliko iskritizirati kao ja sam u sebi. I koje to možda ste zanimljive kritike samima sebi pronalazili, kako ste ih rješavali, kako se borite s tim nekim svojim problemima koje samo vi znate, mi kao publika to ne vidimo. A ne znam, nekad mi se čini da je možda neka moja nestrpljivost bila presudna u nekom trenutku i da je nešto moglo bolje, uvijek nešto može bolje, uvijek nešto može drukčije. Ali u ovom poslu zapravo jako brzo osjetite što je pravo, iskreno. A onda može to biti drukčije, ali opet mora biti pravo i iskreno. Na početku karijere, vaša inspiracija, što vam je to? Tada inspiracija bila možda koja imena i što se promijenilo? Evo, možda što danas gledate pod tim pojmom inspiracije? A ne, danas, mislim, meni nikad određeni ljudi nisu bili neka inspiracija. Mm-hmm. Do duše, radila sam sa nekim velikim ljudima, velikim imenima. Da ih sad ne spominjam sve, jer bi to predugo trajalo. Lista. Ali meni su inspiracija dramski tekstovi, glazba, likovnost. Mislim, sve ono što nas i kao ljude senzibilne prema umjetnosti puni. Mm-hmm. A koje možda razdoblje? Eto, ako kažete, možda neki dio umjetnosti, na što biste se to više možda ovako zahvaćili? Glazba. Ja vam jako volim brazilsku glazbu. Mm-hmm. Znači, sve što je izašlo iz Bossa Nove, to je neka moja velika ljubav. No, eto, sad smo nešto saznali i novoga, možda o vama. Najčešće kad pričamo o kulturi, govorimo o problemima. I tim problemima nema kraja. Da ovoga puta pomenemo neke i pozitivne strane, postoje li, koje su i eto, da ih možda malo bolje upoznamo, da znamo u kojem smjeru ići. Kad već govorimo o hrvatskoj kulturnoj sceni, za koju uvijek mislimo da uvijek postoji nekog mjesta za popravak, pa za bolje postoji, sutra. Uvijek postoji mjesta za popravak, uvijek postoji. Ja mislim da u ovom trenutku dosta dobro stojimo, da možda ono što bi trebalo, ne znam, popraviti. Uvijek bi nam trebalo malo više novaca, malo više entuzijazma, malo više decentralizacije. To je to. A kultura? Zašto je? Što se kulture tiče, malo više možda centralizacije, da nacionalna kazališta također imaju svoj značaj
puno veći nego što mi se daje u ovom trenutku. Time ćemo i završiti naš razgovor. Jedna lijepa poruka jeli, za sam kraj. Ipak kultura treba živjeti. A gledajte, kultura je smisao. Mm-hmm. A sve, nema budućnosti bez smisla. Evo, kratko i jasno. Gospođo Delmestre, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Dragi gledatelji, toliko u današnjem izdanju emisije Svjetla pozornice. Vidimo se za 2 tjedna. Lijep pozdrav.